Šnitri moji, jeste li znali da možete igrati sve igrice na najvećim postavkama koristeći web pretraživač? Nije bitno koliko je staro vaše računalo, laptop ili čak mobitel. Dovoljno je da odete na Booster ID i napravite svoj račun. Najbolja stvar kod svega toga jeste što Booster ID vas košta samo 4 eura mjesečno. S pomoć Booster ID-a imate pristup kod 50 besplatnih igrica i više od 150 igrica koje se plaćaju. Međutim, ukoliko već posjedujete neku igricu poput FIFA 2020, CSGO, PUBG, možete koristiti vlastiti Steam, Origin ili Uplay. Zaboravite na skupo gaming računalo i igrajte igrice na Booster ID-u sa svojim prijateljima. Link se nalazi u opisu samog videa. boosterid.com. Pozdrav šnitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još Brawl Starsa jer imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate brzo like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo probati sa izazovom pa krećemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Nemojte zaboraviti zapratiti KCA na Instagramu jer idemo lagano prema tam 100.000. Također prvi link u opisu samog videa vam se nalazi instant gaming link za giveaway gdje možete osvojiti bilo koju hoćete igricu i ogromni su popusti trenutno sad na instant gamingu, tako da kliknite na moj link i ako budete kupili kupite nešto preko mog linka, puno bi mi značilo, hvala vam puno. A mi štitri moji nećemo sad puno duljiti, idemo u sami video. Evo naš nitri moj u samom videu, znači po naslovu ste mogli svašta zaključiti. Radi se o Construction Jacku, znači brutalan skin i otkriću vam koliko će doći, znači nećete verovat, znači brutalan je skin, a realno i da, i samo da vam kažem za oni koji mi pišu da se ja to uzeo taj video od nekoga ili nešto, nisam to uzeo, ja to dobijem od Brawl Starsa, ja dobijem to od Brawl Starsa te videe, a ako Bog da, dobit ćemo i to da ćemo moći pristupiti, da možemo probati te skinove da ja igram sa njima. Uglavnom, da, i pitali ste me to dosta vas, supporta creator kod, nažalost još ga nemam, trudim se da dobijem taj kod. Uglavnom štitri moji, ovaj skin je brutalan. Glu, kako... Ala, kako je ovo lijepo. Iskreno, ovaj skin je predobar. Ja sam vam rekao u samom početku videa gdje smo radili reakciju na Brawl Talk i taj skin je bio i rekao sam, taj skin šniteri moji će kupiti svako jer iskreno je brutalan. To je fakat je lijepi skin za Jacki. Reći ću vam jednu stvar, taj skin će doći samo 30 gemova štiteri moji. 30 gemova, pa to je ništa. Znači to je ništa. Uglavnom možemo vidjeti, nema nikakve efekte, realno. Ali je 30 gemova i baš lijepo izgleda, onako zeleno, žuto, baš izgleda ko pravi... Ko pravi radnik, znači oni koji rade na cesti, oni imaju takva odjela. Brutalno, znači brutalno, meni prelijep skin, znači baš si paše. Puno bolji mi je od klasika, realno, mislim ima neke logike, ali znate i sami da neki skinovi od 30 gemova nisu baš neki, ali ovo je baš brutalan, realno. I pišite mi dolje u komentaru tko će od vas kupiti ovaj skin, ja ću ovo 100% kupiti, znači ovo čim izađe ja ću to kupiti. Znači pa treba se imati skin za Jacki, Jacki baš je dobar brawler. Uglavnom šnitri moje, ne znam šta da vam kažem, jel ima neke drugčije animacije možemo pogledati. Ovdje možemo ljepše vidjeti, realno, ovdje baš lijepo izgleda, gledajte kako lijepo baš izgleda. Baš je dobar skin, jako mi se sviđa. I ocijenite mi skin u komentarima od 1 do 10 koliko je dobar za 30 gemova. Ja bih rekao... Iskreno, od 1 do 10, ne, 9,5, ostavit ćemo prostora za, možda će biti nešto bolje, ali za sad 9,5 ovo. Animaciju neku kad umre, ja mislim da je ista, mislim nema, to je realno 30 gemova, okej, isto je sve, sve znamo šnitri moji. Uglavnom, sad se prebacimo u Brawl Stars i krećemo sa igranjem Brawl Starsa. Evo da štitri moju sa ovom Brawl Starsu, znači pišite mi dolje ako ste hajpani za sve ove skinove koji dolaze i da, ako ste hajpani za novog brawlera i napišite mi da li je neko danas osvojio novog brawlera Nanija, jer ja sam to jučer otvorio, mislim nisam ja nego Jakov. Uglavnom, sutra u 9 sati izlazi ovaj video sa Nanijem gdje ćemo igrati i možda ga dignemo i na 500 trofeja, nikad se ne zna, ali štitri moji o čemu se radi. Radi se o tome da ćemo danas zaigrati sa jednim brutalnim brawlerom, a to je Jacki. Pripremit ćemo se malo za Jacki, Jacki mi je na 618 trofeja, ništa puno, ništa strašno, ništa specijalno, ali ja mislim da bi Jacki rasturila na ovoj mapi. Imamo čak neku misiju, ali quest kaže ovako, kaže win 3 game, znači, a to duo moram minati. Znači sad ćete štiteri moji po prvi puta vidjeti da kad se igra sa randomima u duo, inače nikada ovo ne radim, ali da. Uglavnom, o čemu se radi? Pisali ste mi dosta u komentarima da želite da trolam puno randome, tako da ćemo to napraviti ono sa gelom. Nemojte brinut kad se će sve riješit. Hajde, daj mi taj basic, molim te. Dobro, pomogao mi on. Vid budale. A čekaj, on fakat hoće... O, ne. Pa, a sunce ti drago, što na mene? Znači, istvorila se ta bi. Znači, vidi ovo. A što radi ovaj Dynamite? Jo, Dynamite, šta si napravio? Ne. Dva. A mišamo maloga kak je mogu umret. Nema veze. Zato ne volim igrat sa randomima. Znam da ne volite ni vi, nemojte mi pisat da volite, nemojte me lagat. Nemojte me trola, znam da ih ne volite. Uglavnom, evo nas u novom gameu, štiteri moji. A šta, umro je? Umro je lik i šta da ja sad radim? Nema veze, sad ćemo pobjediti. Ne smemo više umrijati. Izgubili smo 8 trofeja, štiteri moji, pa to je puno. Pa toliko i dobijem, čoveče. Dobro, dobijem u duo, ću dobit 9 ako budemo prvi. Hajmo, legendo moja, moramo to pošnitat. Okidoki. Au, šta mi rade, au, kako je mene on pustio. Ne, vidi ovoga. Ovaj ima ultu. A kako mrzim ovog broka. Legendo moja, sam tebi pušnito. Ma šta ćeš ti kacijel, ne moš ti meni ništa. Alo, 4 rakete ima frajer. Čekaj, on će bacit ultu. Dobro, pa ne može. Mora je skočit. Ne! Pa štiteri moj, šta je ovo sa randomima kad igram, šta rade? Znači štiteri moji, ovo je treća sreća. Pa mi nećemo uspjeti riješiti onaj challenge. Šta je ovo, Dante dragi? Ja ne znam šta oni rade. Evo, umjesto da ide žena, znači da sakuplja, ona ode ne znam kud je ošla po krumpire. Evo me, znači idem ja polako, dolazim ja, legendu moja, nemoj ti brinut. Vidi me kako sam lijepa, znači sjajna sam, bar sam sjajna. Evo kad zaštemam nešto. Čekaj, šta radi ona? Pa ona nije ništa uzela, ljudi moji. Joj, vidi, a ovdje neko. Evo ga, i ona dobije ultu. I sad šta da ja radim? Eto, ova ne može pogoditi, šniteri moji. Šta je ovo, Dante dragi, ja ko da sam igram. Evo, znači ona, i šta sad ona radi? Ona ne zna šta radi, to je problem. Eto, jesam ja kriv što se napao onu, ali, aj ovo, bravo, aj bar nešto, bravo, dobre, bar nešto. Opet ova. Ne mogu joj podnest. Ja se vrtit malo, fejkat ćemo timanje. Ja se ne timam. Ja samo vrtim, ja znači testiram koliko sam dobar na džojstiku, ništa više. Ne želim se ja timat. Ok, čekat ćemo ovdje iza zida. Čekaj, možda dođe. Čekaj, ova će moja umrijet. Ne, ili ćemo bejtat, nek ona bejta. Ja ću sam zaleti kad on dođe. Ja ću zaleti, šnitri moji. Dobro. Ok, tu ćemo stati. Ova ih je. Ništa, idemo, ona će umrijet. Morala je. Ne, umre. Dobro, uzimam ovo. Dobro, idemo sad šnitri moj, znači gas. I onda ultamo. I vjerovatno ćemo umrijet zato što je to. Dobro. A on je umro, da. Bravo. Ok. Ala, kako glup brawler. Ne! Nisam vidio da toliko imaju. Nema veze. Ok, nismo ništa dobili. Pa šta je ovo, Dante dragi? Evo naš štiteri moji u Brawl Ballu. Zaboravite ono sa randomima, onaj duo. Znači... Dobro. Znači ovdje bi trebalo biti easy. Dobro. Ok. A što nisi išao, budalo jedna? Znači mogo si ovo lagano. Evo, znači konj. Dođi vamo, tati. Ostav me na miru. Šta radi ova žena? Ona je mene htjela ubit. Evo vam gol. Budala jedna. Ovaj htio skočit. Dođe meni, dodaj meni. Ide KC. Brm. Ulječe u gol i lagana priča, šnitri moj, Brawl Ball. Znači tu sam doktor. Nisam naviknut na ove. Ali morat ćemo, ovako ćemo, Malo ćemo se ubrzati. Dobro. Dobro. Oh, thank you, thank you. Oće kad se zabit gol. Pa gospodin, šta da se kaže? Zadnji game i zato sam ga pošnitao. Kako se spada šnitari moji. Kako sam mu, znači zašnitao sam ga na maks. Pa normalno je, ovo je oče opet igrat sam, nije legenda moja niža, ja tebi boostat. Jer ja tebi ličim na čovjeka koji boosta nekog, šnitari moji, pa mislim stvarno. Ja sam gospodin, kralj legende, to ste vi. Ja sam gospodin. Šalim se, nisam ništa, ni jedno, ni drugo, ni treće. Uglavnom štitri moji, ovdje smo došli do kraja videa, ja se nadam da ste uživali. Nemojte zaboraviti zašnitat like, nemojte zaboraviti zašnitat komentar koliko vam se sviđa novi skin i da li je to najbolji skin i da li to vrijedi kupit. Po mom mišljenju vrijedi kupiti 30 gemova za Jackie, nije puno, a brutalno izgleda, velika je promjena iz običnog, znači iz klasik skina u ovaj skin. Uglavnom, to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami, veliki pozdrav!